potpore da danas otvorimo objedinjeni hitni bolnički prijam ovdje u KBC-u Split. Zaista sjajna investicija, 9 milijuna eura, praktički pola-pola europska sredstva, ostalo državni proračun, 2700 kvadrata, najmodernija oprema za veliki prijem velikog broja pacijenata u Splitu, u Dalmaciji, svima koji tijekom turističke sezone gravitiraju prema ovom najvećem zdravstvenom centru u Hrvatskoj nakon Zagreba. Vjerujem da ćemo i nastaviti sa investicijama u dosadašnjem dijelu mandata, 70 milijuna eura za zdravstvo u Splitu. Slično ćemo činiti u budućnosti, iskoristiti europska sredstva iz instrumenta EU iduće generacije, dakle kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti, alocirano još 340 milijuna eura za zdravstvo diljem Hrvatske i ovakvi projekti, evo sada razgovarajući sa liječnicima, zaista nailaze i na oduševljenje, na jako pozitivne reakcije, stvaraju preduvjete za još dostupniju i kvalitetniju zdravstvenu skrb naših građana ovdje u Splitu i diljem Dalmacije. I drago mi je da smo to realizirali u mandatu naše vlade. Evo, Plinska afera trese Hrvatsku, kako komentirate dokumente koji su izašli u Nacionalu, sa kojima ste 4 puta zajedno sa ministrom gospodarstva upozoreni o tom problemu sa prodajom viška plina? Pa ne trese ništa. Dakle, to je prva poruka na vaše pitanje. Drugo je da malo rasvjetljimo kontekst činjenice i poduzete aktivnosti od strane vlade kada je riječ o energetskoj krizi. Hrvatska, Europa i svijet, zahvaljujući brutalnoj agresiji Putinovog režima na Ukrajinu, živi energetsku krizu već gotovo godinu i pol. U toj do sada nezabilježenoj energetskoj krizi, politika vlade Republike Hrvatske bila je osigurati energetsku sigurnost u pogledu opskrbe i priuštivost energenata u pogledu cijena za naše građane, za naše gospodarstvo, za našu industriju, za naše bolnice, za naše domove za starije, za dječje vrtiće, za škole, za fakultete, za općine, gradove, županije, vjerske organizacije, nevladine udruge, za sve. Dakle, to je okvir politike vlade Republike Hrvatske kojeg našim interventnim mjerama poduzimamo zadnjih godina i pol dana. U tom pogledu Hrvatska država može se osloniti na nekoliko bitnih aktera. Jedan akter koji je najveća državna elektroenergetska kompanija, zove se Hrvatska elektroprivreda, je instrument u provedbi politike vlade Republike Hrvatske u suočavanju sa energetskom krizom i posljedicama bez presedana da nije bilo intervencije vlade. Dakle, da nije bilo intervencije vlade, računi za struju bi bili 5 puta veći svakome od nas u proteklih godinu i pol dana. A sad zamislite vaše kućne proračune, vaše troškove za struju i cijene struje da nije bilo ovakve intervencije, ovakve poteze vlade i odluka koje smo donosili glede struje. Slično je glede plina. Mi se ne možemo osloniti u onoj mjeri na INA-u da je ona u 100% državnom vlasništvu, zahvaljujući odlukama nekih ranijih vlada, počinje od SDP-ove vlade iz 2003. godine, INA više nije u 100% vlasništvu i nije u jednakoj mjeri u funkciji kao što bi bila da jest. To su prethodna pitanja o kojima svi u Hrvatskoj moraju voditi račun. Kada se osvrnemo na situaciju sa plinom, koje smo zadaće dali Hrvatskoj elektroprivredi u situaciji prošlog proljeća, kada je glavna tema oporbenih stranaka bila da li hrvatski plin iz naših polja završava u Mađarskoj. Sjećamo se te teme. Kada se vidjelo da cijene plina će ići jako gore i da neki od opskrbljivača odustaju od ugovora koje su imali i prepuštaju ih zajamčenim opskrbljivačima. To je varijanta, to je hep-a. Mi smo donijeli odluku da Hrvatska elektroprivreda otkupi proizvodnju plina od INA. Time, a, hrvatski plin ostaje u Hrvatskoj, b, INA ima plin po cijeni koju je odredila HERA svojom metodologijom, i c, dovoljno ga je za sve one koji inače ne bi mogli nabaviti po toj cijeni, plus dovoljno ga je bilo za skladištenje prošle godine, prije plinske sezone, dakle prije zime. Mi smo, ako se sjećate, već u listopadu imali praktički u potpunosti zapunjeno podzemno skladište plina oko.
Nakon toga nastavlja se taj proces, ide se sa novim intervencijama i zadaća i obaveza HEP-a traje do proljeća 2024. godine. To su najvažnije teme o kojima je važno voditi računa. Ono što se dogodilo u zadnjih nekoliko tjedana, očito je da je HEP imao previše plina od INA-e i da je bilo zapunjeno skladište, da su bili čak u potpunosti ispunjeni takozvani zračni jastuci u podzemnom skladištu plina Okoli, te da je došlo do otpuštanja dijela tog viška plina u distribucijski sustav za koji je nadležno Plinacro, druga kompanija, i koja je onda te viškove plina obavijestila Prote i Prote ih je nekim automatizmom upravljanja koji tamo postoje prodavao na dnevnoj bazi po nekoj aukcijskoj cijeni. To je ono što u ovom trenutku znamo da se dogodilo. Mi u ovom trenutku u Zagrebu, dok smo mi ovdje, čekamo da pristignu sva izvješća od svih aktera, HEP-a, Protea, HERA, Ministarstva gospodarstva i kada sve to objedinimo, vidjet ćemo gdje je i da li je došlo do problema koji su uzrokovali to da se taj plin koji je HEP kupio od INA-e prodao po nižoj cijeni u zadnjih nekoliko dana, a u kontekstu onoga što oni nazivaju viškovima ili pozitivnim odstupanjima. To je prvo. Drugo, vidim da ide jedna lažna teza, naravno oporbe, i to čujem Grbina, koji je vrlo neugodno danas govori, citiram, riba se nabije od glave. Dakle, osoba koja doslovno pokrala novce od Hrvatskog sabora time što je lažno prijavila svoje prebivalište, dakle otuđio novac od sabora, uzimao nešto za što nije imao pravo, se usuđuje imati takve kvalifikacije. Dakle, mi govorimo o takvim osobama čiji je kredibilitet nula. Dakle, osobe koje izbacuju desetke, stotine ljudi, pa navodno i 1000 iz SDP-a, bilo da je to u Dalmaciji, bilo da je to u Zagrebu, se usuđuje tako nešto reći. Osobe koje za brigu o hrvatskim građanima i brigu o hrvatskom gospodarstvu u vremenu energetske krize nisu napravile ništa. Nula. Doprinos nula. Samo ometanje i doprinos nula. Prema tome njihove teze u potpunosti odbacujemo. I jednostavno ćemo, kada sva ta izvješća budu kompletirana, vidjeti što se točno dogodilo. Što se tiče ponovno lažne teze o tome da sam ja nešto lagao, da je Nacional kao što obično radi, dakle to je novina koju oni znaju dobro, koja 7 godina drži mene na naslovnici u negativnim temama u nizu. Ako je nešto korektno, to je njihova konzistentnost u potpunoj pristranosti i isključivom napadanju HDZ-a, vlade i mene. To je standard, prije da se tiče. Pa to znate bolje od mene. Dakle, ja ću ponoviti još jedno. Ja sam osobno saznao za to da se putem HROTE prodavao plin proteklih nekoliko tjedana po povratku sa Europskog vijeća u Briselu 30. lipnja navečer kada mi je to priopćio ministar gospodarstva. Ništa vas ne boli. Reakcija vlade nakon 30. lipnja bila je da smo na prvoj idućoj sjednici vlade promijenili uredbu i HEP sada više nema obvezu kupovati plin od INA-e u potpunom iznosu.